Ja prije svega trebam zahvaliti dvijema osobama, Slavici Jedini, dvima inženjerima hortikulture koje u našem gradu tako lijepo dizajniraju parkove i uređuju lijepo parkove. I roditelji naših đaka često dolaze u posjetu i dovoze učenike i ovdje u ovom parku koji se zove Park Ribe sjede i odmaraju se. I uvijek nas je, evo već nekoliko mjeseci, stid pokazati ovaj detalj ovdje iza nas i reći to je naša rijeka Bosna. I reći da ovaj otočić ovdje, Ada, je bila nekada lijepo odmaralište, bio je viseći most i naši učenici su išli tamo igrati se, imali igralište, travnato igralište. Sada smo u situaciji da već nekoliko mjeseci gledamo velike kamionske gume koje naša ekološka sekcija, đaci, nisu mogućnosti izvući. A ovakva slika je doista za naš grad sramota. Smatramo da gume nisu došle same od sebe, netko je došao ovdje iskipati ih. Ne znamo tko u gradu je nadležan za čišćenje rijeke, ali rijeka je naša i osjećam se doista neugodno promatrati ove gume i pomalo bespomoćno, jer nemam tehnike da ih izvučem. Zato molim one koji mogu nam pomoći da posude koji bager ili neki drugi instrument, da ove gume očistimo. Ne ljutimo se ni na koga, ali želim na ovaj način reći da svijest građana treba porasti do te mjere da svi možemo reći da je rijeka Bosna naša rijeka. A čuvati našu rijeku već znamo kako treba. I ovo je jedino što bih volio s ovoga mjesta, nažalost tužnog mjesta, mjesta ljudske nebrige i neodgovornosti, poručiti ovdje i zamoliti, evo i vaš medij, da nam pomognete očistiti barem ovaj pedalj rijeke, a nadamo se jednog dana da će i ovaj otočić Ada ponovo biti mjesto okupljanja mladih i susreta i igara ljudi preko ljeta koji uz svježinu rijeke mogu se odmoriti.